Dobro jutro, dobro jutro. Davor je primijetio jednu zapravo dobru stvar koju treba odmah istaknuti. Dakle, nema kiše na ovom području i to je važno za ovo područje koje je ugroženo poplava. Mi smo ovdje u Donjem Miholjcu, tu bi trebao proći vodeni val tijekom dana, a onda i kroz mjesto koje se zove Sveti Đurađ, koji je zapravo mjesni odbor Donjeg Miholjca. Jedno 4-5 km dalje od ovog mjesta gdje se sad nalazimo i tamo ćemo vam pokazati zapravo to stanje na koje želim odmah na početku upozoriti. Mislim da je riječ o državnoj cesti 34, nemojte me za ovaj 34 držati za riječ, već obratite pozornost na sljedeće. Dakle, kad prolazite kroz Sveti Đurađ prema Donjem Miholjcu i od Donjeg Miholjca recimo prema Osijeku ima jedan suženi dio gdje policija regulira promet. Na tom dijelu zapravo se voda digla toliko visoko da je već došla do prometnice, do te prethodno spomenute državne ceste. Pa imajte u vidu to ako putujete na jednu ili na drugu stranu da ćete se morati zadržati u Svetom Đurađu. U Svetom Đurađu ćemo biti u sljedećem javljenju. Vidjet ćemo kako se vojnici, stanovnici nose sa poplavom i sa ovim vodenim valom koji je upravo došao do njih. Nakon toga vodeni val ide dalje prema Osijeku, prema Dunavu, ali sudeći prema onome što je bilo uzvodno, čini se da će biti sve puno, puno bolje čak i od onoga što su planirale Hrvatske vode, a to je da će neki dijelovi ipak biti poplavljeni. Stoga opet jutro s nama Mišo Čičak, da, dobro jutro. Dobro jutro, želim se. Trenutačno stanje, Drava. Znači, što se tiče vodostaja Drave, tendencija vodostaja je u opadanju na uzvodnim vodomjernim postajama Terezino polje i Vrbovka, dok ovdje na području Donjeg Miholjca imamo lagani rast prema stagnaciji. Znači, danas tijekom dana će ovdje biti vrhunac vodenog vala. To će za stanovnike Donjeg Miholjca značiti? Za stanovnike Donjeg Miholjca neće ništa značiti, jer su oni sigurni ovdje sa nasipima i grad Donji Miholjac nije ugrožen ovim vodostajem rijeke Drave. Kao što ste napomenuli, u mjestu Sveti Đurađ izvršene su preventivne mjere zaštite obiteljskih kuća na nižem području u mjestu. Radovi su završeni jučer tijekom večeri. Osigurani su prema zadnjim prognozama Hrvatskih voda o visini vodostaja, tako da bi trebalo biti sve u redu. Ali pazi se, prepumpava se, radi se, voda je tu i treba paziti zapravo na ovaj vodostaj. Naravno, situacija je ozbiljna, što napominjemo cijelo vrijeme. Vodostaji su rekordni, cijelo vrijeme govorimo o vodostaju koji se ponavlja, koji se nije ponovio u biti od 72. godine. Koliko god se činilo stanje uredno, sve službe Hrvatskih voda su 24 sata na terenu, na dežurstvu, obilaze naše objekte kako bi oni ostali u svojoj funkciji. Evo i gospodin Franjo je morao raditi, doći zapravo jutros na svoj posao. Pumpa radi. Jučer, kažete, nije bilo ovdje vode? Bilo je, ali nije u ovakvom velikom omjeru, količinama. Pumpe rade danonoćno. Šta da vam kažem, držimo pod kontrolom. Čuli ste, u Svetom Đurađu smo za sat vremena. Ostanite uz Dobro jutro, Hrvatska. Poštovanje za sada. E, vidite, nikom nije lako. Nikom nije lako, pa ni njemu. Možete misliti kako je dalje tamo u polju gdje odakle zapravo dolazi voda. A nalazimo se u Svetom Đurađu, prigradskom mjestu Donjeg Miholjca. Ovo je sad kulminacija s nama jutros, Damir Kupanovac, predsjednik mjesnog odbora. Je li ovo kulminacija odmah? Dobro jutro prije svega. Dobro jutro svim gledateljima Hrvatske televizije. Ovo nije kulminacija. Kulminacija se očekuje tokom današnjeg dana, kako su nam rekli iz Hrvatskih voda, tamo negdje do naveče. Znači, ajmo reći, očekujemo skoro još metar vode od ovoga. Evo, radi se, što ćete i vidjeti, brani se jedna kuća. Ovo je bilo očekivano ili? Pa vidite, ovo je bilo očekivano, ali evo, ovo je zadnja kuća koja je ostala i bili su prioriteti koje smo mi morali ispoštovati, braniti određene kote, što kažu dečki iz Hrvatskih voda. Sve smo napravili, radimo dva dana neprekidno, znači po prašini smo radili, a dočekali smo danas ovu vodu. Ti ljudi koji sada rade, evo, to je zadnja kuća koju ćemo spasiti, neće ni jednu kuću u ovom selu ući voda. Inače, tamo poplavljena polja na onu stranu zapravo odakle dolazi voda, to su zaobilazne vode. E vidite, ovo je povijesna voda, jer zadnja voda ovakva je bila 72. godine, bila je na nekoj visini, što kažu, 480. A sad je prognoza 510, 20, 30. Sad gledajte vi šta to znači. A voda kad je bila 480, naše igralište je bilo pod vodom, a vidite se, TV se još malo vide. Sinoć ovdje se moglo još proći.
Da, da, sinoć su ovdje majke gurale djecu u kolicima, šetnica, bila sve. Pogledajte šta je napravila voda. Štete? Kolike? Štete neće biti, osim štete na njivama. Štete koje ljudi nisu digli svoje usjeve na njivama, sve je potopljeno. Pogledajte, ovdje je 1000 hektara i šuma i njihovih njiva, od čega oni žive. E sad... Samo ćemo još upozoriti sve one koje prolaze ovom državnom cestom D34, dakle ovdje su postavljene vreće, voda vjerojatno neće doći do te visine i neće prekriti cestu, ali da se opreznije treba voziti kroz mjesto, treba, usporeno je, policija je tu. U svakom slučaju, suradnja s policijom je besprijekorna, dečki su ovdje danonoćno regulirali promet. Velike kamione smo jučer izmaknili dok smo radili na cesti i nije se ništa desilo, niko nije ozlijeđen. Sve je bilo ok. Sve je bilo ok. Organizirano, baš Bogu hvala kako treba. Na vrijeme i kako treba. Eto, s tom vješću zapravo i s tom informacijom da su ipak dobro dočekali ovu veliku vodu i da su se dobro organizirali. Lijepo vas pozdravljamo iz Svetog Đurađa. Biće sve dobro, a vodeni val nastavlja put prema Osijeku.